U novostima televizije K3 donosimo. Pet osoba poginulo u terorističkom napadu u Beču. Tri dana žalosti, uhapšene dvije osobe. Raste broj zaraženih koronavirusom u BiH. 37 preminulih i 1500 zaraženih u posljednja 24 časa. Centralna izborna komisija BiH donijela odluku o načinu glasanja za osobe u izolaciji. Donijeti set mjera za pomoć ugostiteljima. Nova ambulanta za mještane Jošavke kod Čelinca. Vrijeme sutra slično današnjem. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.